Prozivkom i prvim treningom Širokobriježan su krenuli s priprema za proljetni dio. Momčad Jure Ivanković je uvodni dio priprema odraće u klubskom kampu, nakon čega odlaze u Antaliju na drugi dio priprema. No prije odlaska u Tursku očekuju ih 4 utakmice. Prva na redu u subotu protiv Hajduka. Nakon te utakmice imamo Metković, nižoligaša iz Metkovića u iduću subotu i onda Velež Neretvanac za kraj tog tjedna prije odlaska u Tursku. U Turskoj imamo 4 utakmice, sve su već dogovorene, potvrđene. Ukoliko ne dođe do nekih neplaniranih otkazivanja, to su 2 ukrajinska, 2 austrijska kluba, Mariupol i Dinamo Kijev, Austrija, Lustenau i Kaffenberg. Širokog su do sada napustili Vujinović i Obišćivač, a prvo pojačanje stiglo iz Zagreba, točnije iz druge momčad zagrebačkog Dinama. Riječ je o 18-godišnjem Vinku Roziću. S druge pak strane iz Neretvanca je na probu stigao Valinčić. Nekako sve pozicije koje su nam bile deficitarne u prvom dijelu sezone ćemo pokušati tako s tim igračima riješiti, s mlađim koji mogu biti backup opcije, nismo u poziciji da možemo dovoditi igrače neke koji su skupi, stari i iskusni, i odlučili smo se ići u ovom smjeru da napravimo jednu dobru podlogu za ljeto i za ono što nas čeka u idućoj sezoni. Očekivanja od proljetnog dijela sezone su vrlo jasna, a Jure Ivanković je pokazao da s ovom momčadi može mnogo. Dobru polusezonu završili su na 5. mjestu sa samo 3 boda manje od mjesta koja vode Europu. Imamo otvorenu situaciju u oba natjecanja da se borimo za Europu i od toga nećemo odustati bez obzira na rejting ovih klubova koji se bore s nama i na njihovu i financijsku moć i igračku i logističku. Mi ćemo se truditi da do kraja budemo u igri na oba fronta koliko je to god moguće, da napredujemo kao ekipa i da razveselimo naše navijače svojim dobrim igrama i rezultatima. Klub je u pregovorima s nekoliko igrača. Cilj je pronaći kvalitetna pojačanja, a ne gomilati igrače.